Poštovane karnevalke i karnevalci, dragi radnici, neradnici, penzioneri i školarci, uvaženi predsjedniče mjesne zajednice u tuđini i nesuđeni samozvani predsjedniče u otačbini. Sve vas skupa pozdravljam jer ćete slušati besedu moju i što bi rekli u Bosni ćevo majku ako mi nije drago što se skupili u ovolikom broju. Pozdravljam uvaženog nadporučnika Svetu Hercega spremnog za stotinku, pozdravljam predstavnike crkve, Dondavora i Pravinku. Skupa s njima i prakaratura Marka Šperkina, lučkog radnika po zvanju, a ponaosobno pozdravljam časne sestre Ljilju, Jurinu i Vanju. Na dobro nam svi došli na ovaj karneval tekući i osjećajte se ugodno ko Manja Begić u svakoj kući. I da bježite u Njemačku kukavnjava majka, čujte i počujte kako je u prologu život kao bajka. Prva bajka koju ćemo danas čuti zove se Snjeguljica i sedam svatova. Sudeći prema ovoj bajci, 2016. bi mogla biti plodna godina, pa krenimo redom. Svatovi prvi. Bata Boža, sin strine Marije i od oca Dane. Vazda bija dobar trkač, pa ne da Đaksu i Gabrielu da ga priteknu. Dovodi majici prvu nevistu, ali samo za Božić i Uskrs. Ako bude sreće, možda budu dolazili i za turnir mjesnih zajednica. Kao pravi Hercegovac koji ima bijele čarape i čačina u Mercedesa i koji voli svoju Hercegovinu, živit će u Zagrebu. Bata Boža je očito rekao svojoj mladi, kaj buš ti, bum i ja. Za mladu se govori da je od lipi kuća i od lipe čeljadi, od junačkoga sinja grada, pa se Bata nada da će mlada dobro slušati i govorit mu, da zapovid Vojvodom. Sve u svemu od ovog para očekuju se veseli svatovi i da Bata pomladu ne dođe s kamionom. Svatovi drugi, ženi se i Ljubo Đovi, stariji brat mlađeg brata Dake. I nek sad neko kaže da se ne vere nad cura kad izlazi s matom Borini. Ljubo je za svoje nekadašnje izlaske dobro sastavio ekipu. Bosanac piva, Bili naliva. Žutkić pije, Cigo se samo smije. Mate Borin se za glavu vraća, a Lukca sve plaća. A dok su oni obavljali svaki svoje rađe, Ljubo curu nađe. Nakon toga ekipa ga je mnogo slabo viđela. Bisa je zadovoljna što joj stiže nevista, a Ivici je drago, samo nek ne mora ići pomladu preko granice. Ljubo se odlučio na ženitbu u trenutku kad je njihova veza ušla u najvruđu fazu. Jer je dobro upamtija kad je pokojni Jaro govorio tuđ dok je vruć. Tako je u prolog krenula prva mlada sa Mostarskih vrata, ali uskoro će se ispostaviti da će jedna stići prije nje. Može i pljeskamo. Svatovi treći. Ženi nam se u idućoj godini i jedan Jurić, a nije Sokan. Ovaj Jurić nije rodom od prologa, a kad ga pitaš odakle, on samo kaže ja sam rođen u cvijeću livada. To je naravno naš Bosanac. Uvijek nasmijan i raspjevan, uvijek dobre volje. A kad ga pitaš šta ima brate, on počne imaš jedan, nema broja. Čak i ako se slučajno dogodi, valjda jednom ili dva put u godine da potrefi ljud, on i tada pjeva polomit ću čaše od kristala. I tako od pjesme do pjesme, od žene do žene i on se odlučio skrasiti sa jednom. Da li će to biti ovdje ili u Njemačkoj još se ne zna, ali Bosanac je sve bliže ovci gdje nazove Čiču i pita kad iđe Gloptoru za Manhattan. Svatovi četvrti. Dale Vajtin, poznat kao Mitin brat i poslovođa u Joze Mašanova. Uliče je u bračnu luku ko nekad s autom sitne drača. Dale nema šta čekat, godine dolaze, auti prolaze, a zube je sredija. Ipak neki ljudi smatraju da još nije dovoljno sazrija za ženitbe. Naprimjer, Dedo Lavo. Njegov komentar glasi ovako. Oni Dale bi se ženija, a samo viče obri babu, šta mu to znači? Dale ne vari za okolne komentare, već užurbano sređiva svoju treću kuću. Od prve dvije odustane. Mlada iz Crvenog grma, pa su i mnogi predlagali da naprave kuću na Pribojinama. Napol puta njemu, napol puta njoj. Ipak, oni su se odlučili za gradski život. Stančić, balkončić i tako to. Ali dok je Vajta Čača tu, ručat će se i u gradu žabe sa voznika. Ovom budućem paru poželimo samo dobro zdravlje, a ostaloga im ništa neće faliti. Jer znate kako se kaže, šta ima, ima, šta nema, ima u Joze Mašanova. Svatovi peti, paša dovodi prvu ženu. Mala je već podekon, a paša nadekon. Ako je stara narodna izreka nije bek cicija, onda bi se moglo i reći nije paša za sedam očenaša. Za neke koji ne znaju, radi se o Ivanu Nevena Đakova, možda ga nisu odavno vidjeli, ali njegovu muziku sigurno su čuli. Ko pravi paša, on je svoju ljubljenu već priveja, ona se brzo obikla i snašla u kući, a ako im dojadi u kući, izađu malo ispred kuće i druže se sa šilom i zekom. Na sunčane dane navrati i dađu. Iako mlada već prišla, Vila Milanova tvrdi, još je to na dugu štapu. Za mladu se ne zna točno odakle, ali kažu ljudi da tamo odakle je došla, niko ni ne pita za nju. Nije Neven Đakov kuću pravija nisko, ko da je zna da će u njoj danas biti disko. Svatovi šesti. I prološki je Romeo pronašao svoju Juliju. Drugo mu je tribalo, ali sudbina je sudbina. I prije nego što ju je upozna, Romeo je njezno ime napisa na auto. Reka bi Siniša, to ne vani u Njemačku. Pošto se Romeova grupa zove Viktorija, a buduća žena isto Viktorija, neki se kladiončari već dali u prognoze i pogađaju imena dice. Kažu, ako bude žensko bit će Antonella, ako bude muško zvati se Ohio. Njegova mlada je trebala biti druga mlada sa Mostarskih vrata i pričekat komšinicu Maju da se uda za Ljubu Đovina, ali Romeo je malo ubrza stvar. Napravija štrumfa i eto Julije za Romea. Na državni je praznik 10. travnja. Ako sve to bude pozvan u svatove, bilo bi dobro da svi svatovi pođani ispod košulje stave kakvu pancirku. Idemo dalje. Svatovi sedmi, Mile Ađin iz Radišića i njegova mlada sa Teskere najavljuju svoje crkveno vjenčanje na Puncu. Ali prolog se tu te nešto pita, vrižba je vrižba, a Milna iz Mikića naselja. A i mati je rodila da je od naših kuća. I dok narod u selu obično priča koliko će biti svatova, Mile još ne zna ni koji će mu tata doći u svatove. Ako se kojim slučajem pojave obojica, onda treba riješiti pitanje di će mama siti. U svakom slučaju kad je familija u pitanju ne more biti skupa stolica. Za kraj ovog bloka jedan savjet za svih 7 mladoženja. Ako se nekad u budućnosti pokajete, ima način kako ćete se razveseliti, pa barem nakratko. Upalite DVD od svatova i gledajte ga unazad. Muzika će vraćati pare, janje će se sastaviti, a ona sva u bijelo obode svoje materije. Bila je to bajka Snjeguljica i sedam svatova. Ali sad se sigurno pitate tko je tu Snjeguljica. E to vam mi nećemo reći, to pitajte Tonija Kušumova. Nakon bajke Snjeguljica i sedam svatova prelazimo i na drugu. Ova se zove Vuk i sedam kozlića. Sve više mladih parova bez dice, postali smo selo s puno jaraca, a malo kozlića. Počujmo tko su 7 nerođenih kozlića našega sela. Par prvi, Tomo i Mirjam. Njima da se rodi beba, rodila bi se negdje na granici. Vječiti putnici više ne drže u ruci putovnicu nego kašku. Dok su živjeli u Gojke na Šiši, nisu ni mogli napraviti dite od dume. A do čega im je sad, ko će znati? Ipak u Njemačkoj nije krevet ko što ga je ljubo ići im pravi. Ako ovaj par jedno dobije bebu, u jedno možemo biti sigurni, dido zeće odmah veliki šator 7 dana razvratiti. A Boja će sve to platiti. Par drugi, Jakov i Jan. Od njihovog vinčanja prolazi već 6. godina, a u Jakova rezultata ako u Hajduk, džum. Razlog nije nimalo jednostavan, nema čovjek kada. Prva 2 mjeseca mačkare, treći i 4. mjesec Hajduk, 5. mjesec spremanje i put na Blajbur, 6. mjesec već počuma se za analizanje. 7. mjesec Džabalaroši, 8. mjesec Čavoglave, u 9. kaže berba grožja, mada ga niko nije vidio da trga. Onda u 10. pečenje rakije, pa u 11. Vukova, u 12. Božić i nisi dlan odlan, eto ga opet mačkare. Ana mu je ozbiljno zaprijetila da se mora nečega odreći, a on je odmah rekao, eto, neću više u 8. mjesecu ići u čavlove, odsad ću ići u Knin. Mislim da ćemo na njihovu bebu morati još dugo počekati, pošto njih dvoje trenutačno ne znaju ni di im je soba. Par treći. Mila i Danjela. Beba još nije ni u planu nezavisne liste mladi. U iduće 4 godine nema je u proračunu. Jedina nada je da Mile sadašnji proračun stavi na kvotu 2, ali ako iznenadi Kristal Plac, nema ni bebe ni liste mladi. Čača Miće je otišao u Njemačku po euriće, a Mile je otišao na novi posao da još manje viđa ženu. Na šta će izaći ova situacija niko ne zna, ali Mile se uvijek drži izreke, suma će iznijeti. A pravljenje dice očito još nije pronašao pravi recept, ali ništa čudno. Stric Ilija kad je prvi put to radio, pravija je bureka, ispala sirnica. Par četvrti, Pikec i Ivana. Ovaj mladi bračni par sa kraja sela skupa ima 150 kila. Pikec ima 120, još koje je poslije ručka, a Ivana kad se malo glacne, uvati 30 kila. Njih dvoje su Toro i Pančo našega sela. Kad stave zajedničku sliku na Facebook, cijela Hrvatska im lajka, jer svi misli da su Vinko Coce i Maja Šupa. A kad šetaju u koburu i vode se za ruke, moraju dobro paziti s koje strane on, a s koje ona. Ko baterija kad je okrećeš na plus i na minus, tako se i odluči. Njihovo dite bi trebalo biti idealne težine, ali problem je kako će njih dvoje to dite sastaviti. Nju kad vidiš pomisliš da je glad u svijetu, a njega kad pogledaš pomisliš da je on za to kriv. Ali čuda su se uvijek događala, pa možda i ovaj ratovalni par sastavi svog Džamalaraša. Par peti. Stipe, Jakšin i Marica. Stipe zvani Rumenko već je postao Spomenko. U selu je od njega ostao samo spomen i prazna bukara crnog vina na kredencu dede Jakše. Žena Marica ga viđa preko Skype-a, ali tako se ne mere napraviti mali pivac. Vrijeme je da se Rumenko vrati na svoje ognjište i zapiva poput Ikice Brankina Ameriko, Ameriko, ti si samo lažna nada, to što ima Herceg Bosna, nema Teksas ni Kanada. Par šesti. Stole Mate Stojanova i njegova Ines. Ovaj bračni par je ipak malo napredniji od ostalih. Oni su u braku tek 1 godinu dana i već čekaju svog Golubića. A ko zna, možda bude i Golubica. Bilo kako bilo, mi ćemo ga brojiti u proložane, ali ovaj će Golubić očito živjeti u Makarskoj. Da neće sa Matom i Ivom kupu saditi. Tako će ipak biti upitno koliko će Mat na unuče biti Hercegovac. Jer dok tata Stole igra nogomet, mali će igra balun. Stole nosi bile čarape, mali će nosi bile biče. Stole se druži sa ljudima, a mali će se družiti sa likovima. Ko zna, možda se ova familija neće više nazivati Golubići, nego Galebići. Jer dok svi ljudi spavaju, galebi se karaju. Par sedmi. Svaguša i beba. Još jedan par koji ne da goji unučadi. Duma je potpuno i apsolutno nezadovoljna situacijom i već je uputio Svaguše prigovor. Rodijače, nije to u redu. Beba vjerojatno konta, pitao se ja išta oko toga. Ovaj par odlučuje ostati živjeti u selu i kupili su kuću strica Kringera, koja nije bila njegova. Njihov auto koji je Duma nazvao žuti tetrapak dobili su prčiju od punca Mime. I tako se pomalo kućije. Još kad je Romeo završi kuhinju, neće više morati ići na ručak kod majke Ružice. Ostaje samo pitanje za kladiončare što će se prije dogoditi. Hoće li Svaguša i beba dobiti bebu ili će Hajduk biti prvak? Duma kaže za ovo drugo kad na vrbi rode gačice. Bilo je to 7 kozlića iz bajke Vuk i 7 kozlića, ali sad se sigurno pitate ko je Vuk u ovoj priči. E pa Vuk je Maja. Čovjek iz Njemačke napravi dite u provodu. Da nije njega, statistika sela bi bila poražavajuća. A u njega u kući svaki dan sve više dice koja mu i tetka Šiška šalje iz Kanade. Jure i Ljilja bi dogodine mogli komotno napraviti tablu za mačkare i ići kod Ječki vrtić. Najvažnije ipak u svemu tome da Lenka ostane u pameti. Toliko o bajkama i basnama, počujemo još i ostale vijesti iz sela. Na njivama jako čudna se oba naroda prođe, svi sa njiva odoše, jedino Lukca Lavin dođe. Zdravko u Njemačku, Tesla u Njemačku, a Žutkić u izbjeglištvo, domalo će trebati u Dijaspori otvoriti njivarsko veleposlanstvo i tajništvo. Još kod Dodik bili politički kleca, izgubija je titulu prvog HDZ-ovca u selu posle Zeca. Mate Olukar iz Njemačke javio se glasna stresna, Fjellarbajt, Fjellarbajt, meine liebe Vesna. U Radovika Begića veselo je svakodnevno, dica mu pričaju u školi, moj tata voli mamu 4 puta dnevno. Mate Stojana odao Stojadina za mačkare, ajde neka iđe i on, kad je čuja šta se desilo u koloni, reče, nisam znao da sam dao avion. Joza Šeitanov se domaga velikih visina, postaje glavni direktor najboljeg kazina. U njega u kući nikad ne fali voća, oćeš čistak jagoda, rep, trišanja, šljiva, nije bitno, samo manja, veća. Dedo Stipe je prošle godine 2 unuka oženija i odmah je pozornost na bitnu stvar skrenija. Sine, nemoj čekat, nek se odmah zna, čim rodi, vodi dite na TNK. I dok se Nemen, Ljilja i Kićo, Kruv iz Posača dive, Damir Žutkić i Jakov Begić ni sami ne znaju gdje žive. Nisu im pomogle ni udruge ni stranka, Damira iz kuće izbacila banka, a Jakova bivši direktor banke. Razlika je samo, i to treba prozborit, Jakov se kolesi uvijek nekako vrati, a Damir more prtit ili govorit. Čiča se još ne misli ženit, ne bi on u bračnu luku, ali je zato ove godine kupio Ćuku. Mate Begić je prvi u selu preferira most, a Tiho Đakov na njivama nije više gost. Ivice Đakova vraća se na poljoprivredu ovo proliće, Ante i Daća su zagrijani da uzgajaju neko veselo cviće. Za ovu biljku neće trebat kopa duboko i samo polako, sve će i objasni striko Roko. U dane matkova kući ubačena još jedna cigla, a u Jure Ičina konoba ubacija se Maja i peše skridla. U Mirkeca je ove godine svadba, udaje se Željka u selo Velikopograd. Nevenka Čelogina joj govori, sjepo moja, ja tvojih godina dobila unučar. Proteklu godinu je obilježila i svadba kod Prskalovi. 5 momački, 2 djevojačke i još 5-6 fešta prigodnih. Tko je god svjedočio tom događaju veselom, zna da se harmonika kitila više nego i jelka pod kapelom. A u Duminovoj pužini čudan događaj se zbio, moglo bi se tako reći, Duma rastra najbolje prijatelje, svi vam kao polazite kući. Tek kad se probudio, skoto idućeg dana, da je iz pužine istrao i Braju Mirkana. Franjo vidi, nije virova, pa pita, jebate pas, je li to bilo stvarno? A manja Mirke je mladna, samo iz Trdnja, trebala se izbaciti davno. U Gojke je bilo na sve postaro, za Božić pečeno, za mačkare giht. Morat će Ružica radi njega u kuću ugraditi lift. Neven Đakov će ove godine dobiti nevistu iz Zeta, a Jasna Puljina se protekli mjesec mnogo naživcirala zbog rukometa. Ona bi da se pita najrađe vratila Balića i Džumbu ili bi zvala ujku Svetu da sve zatraji i baci bombu. Stipe Cicić je napokon otvorio trgovinu lita prošloga i sad drži kompletnu ekonomiju i gospodarstvo prologa. Jedin ima trgovinu, jedin ima kafić, kako je krenija postaće prološki i Todorić. A preko puta kafića događa se nešto zanimljivo za pisanje, diže se iz pepela nova firma, autopraonica, brisanje i mirisanje. Firma će krenuti sa radom, dok čim dotraju vap čači i usivač dedin, kažu direktori firme Dragan Cikin i Tipe Fergija. Ušumova trgovine više nema, ali u novom biznisu nazire se spas, od ove godine harmonika štoni za sve prigode samo za vas. Upozoravamo ipak, nek znaju svi mještani ovoga sela, trenutačno više svira tužne pjesme zbog ljubavi zašto me ostavi nije htjela. Ljubo Ićin se zada u namještaj i kaže šta će mi harmonika sad kad to ni zna svirat. Ove godine mu ode Romeo iz kuće pa će Ljubo kuću odmah renovirati. Za Romeove svatove jednu stvar nikako ne možemo znati, koliko će Srećko Sanelin suza isplakati. Mario Kapin u svim situacijama ima način svoj, kad se posvađa s curom, on mater pošalje k njoj i kaže Vanji, derecio, derecio. I Mile i Oze Janjina s jednom Mostarkom se druži, ali je krije ko Marko Šperkin penziju, pa kad iđu na more oko sela kruži. Stipe Nosić u Rastoku, pila u Topolu, ljudi zamalo izginili, a nanio je štetu i Neninom traktoru. Kako je on to pilao, nek bude jasno svima, skupio je 10 ljudi i pilu dao njima. Bimbo se maka u zadnjih sekund da po Topolu ne zaglavi, a Noć na kraju samo rekao, polako jebem, paš će vam po glavi. Milan Krunin se pitao što je to entuzijazam i nikomu nije znao odgovoriti. E pa entuzijazam je kad uje ganga, a ne mere govoriti. Njegova ganga nabanjak je zvučalo ko da plugom po betonu oreš, a vajta Milan i Ferdo ga hrabre, bravo duje, vidiš da moreš. U naselju prema polju nema vele novosti, ali tamo se dica od malena nauče stranačkoj pripadnosti. Kraj Ikanove kuće je prošlo auto i svirnulo, pozdravilo seljane i seljanke. A mali Zdravko odmah pita, tata, je li ovi čovjek iz naše stranke? Deven Kuli nastavlja obiteljsku tradiciju i on poče autobus voziti. A vica Stipe Anđina ljut na prološki nogomet, ne meremo više ni Hardomide ugroziti. Damir Jurić kao i mnogi prema Njemačkoj počeje hitat, a Kina obeća Hajdukovcima, jesam Dinamovac, ali ja ću kupiti dionicu Hajduka i ja ću se pitati. Sokan uvijek ima zanimljive političke komentare, ko da iđe vlast osvojiti. Nedavno je komentirao, Milan Koprčić, usvojilo dite, jebate, mogla je mene usvojiti. Vinko Perugin i dalje otkriva prapovijesne gradove i sela. Nedavno je otkrio da su prije 1000 godina ljudi jedni druge zvali bez mobitala. Deno Jakšin, lovac i kamenolomac, sa svoja 2 zanimanja je sretan. On se drži izrake, kamen do kamena palača, zrna do zrna izrešeta. Tomi Jukić u uzgoj stoke nije donio para, prošle godine mu je najbolja guda krepala radi mačkara. Za Stipu Ševičića sve što je bilo i sada važi, on opet koji svake godine i kada god čitamo ljubav svog života traži. Ljudi se više pitaju ili će Stipe postati pop, ili će napokon jednom neka djevojka stati na stop. Franjo Šošć učio svog Vedru, ne može se sine dobiti na lotu, sutra ideš ćaćom da te ćaća nauči u životu. Sutradan su vazda na pijaci učapljeni 300 maraka zaradili, a kad su se vraćali kući, u Bobana su svratili. Nakon 15 minuta za aparatom, u džepu su im ostale samo džube. Tada Vranjo Poučan reče, vidiš sine kako se teško zarade, a kako se lako izgubi. U Prštani Herceg stara ekipa pršte slaže, a u novu tehnologiju svaki dan se ulaže. Ante je kupio novu presu i novi vap, a Ivana je kupila selfie štap. Ivan Šalinović Joškov položio za autobus i sad kroz cijelu Evropu tjera, a taksi Šalinović posta kukava. Imaš 2 vrste, taksi sa šećerom i taksi bez šećera. Taksi sa šećerom karta buća i ne čuje se vikom, a taksi bez šećera hoće da se pobije sa cikom. Lovre Barbir okanije se lopte i prišao za šank na pivu i žesticu, nekad zabijao golove za prolog, a sad ne vore ući u slačionicu. Bile su to vijesti iz prologa sela, vesela je bila godina nam cijela. Marko Karneva nam svima ostavlja 3 velika autobusa žuta, kad napustimo prolog i pođemo za Njemačku da nas manje izađu troškovi puta. Pa naš karneval 18. godinu slavi, od sljedeće godine postaćemo ozbiljni i neće nam biti više dičija u glavi. Zato dobro ovo poslušajte i nemojte se kasnije pitat, bila je ovo zadnja prološka oporuka, od sljedeće godine neće se više čitati. Ostajte mi zdravo, budite mi svaki koju načina i zapalite me fajerca ako ima da gori ko klačina. Hvala!